Dobrodošli u Corner. U novoj epizodi saznati ćemo tko je došao do zlata vrijednih bodova na kraju sezone i je li Jadran napravio još jedan korak ka tituli. A nakon toga upoznati ćemo prvoligaša koji se također bori za titulu. Uživajte! Peto kolo pokazalo je svu čar trećeligaškog nogometa. Tako je Pomorac u derbiju Začelja zabio 4 gola na gostovanju u Hreljinu, dok su vrlo sadržanu utakmicu odigrali Pazinka i Cres, završilo je 2-1 za domaćina. Uljanik je gostovao u Bujama i pobjedom od 2-0 uzeo 3 boda, dok je Crikvenica na gostovanju svladala Vinodol i tako napravila veliki korak naprijed u osvajanju naslova prvaka, budući da su Jadran i Novigrad remizirali bez zabijenog gola. U izravnom prijenosu na našem YouTube kanalu mogli ste pratiti dvoboj Rudara i Nehaja. Raspoloženi zeleno-crni zabili su 4 gola uz jedan primljeni. Konačno, pretendent za vrh tablice NK Grobničan također je slavio minimalnim rezultatom u Krku. Crikvenica se vratila na vrh i sada ima 53 boda, a slijedi Grobničan i Jadran s 52. Ove tri ekipe i dalje imaju šansu osvojiti prvenstvo, pa će biti zanimljivo pratiti zadnje kolo. Četvrto mjesto drži Pazinka, a 2 boda manje ima ekipa iz Krka. Novigrad, Rudar, Uljanik, Buje, Neha i Cres drže sredinu tablice, dok su posljednje tri ekipe Pomorac, Vinodol i Naprijed. Pilčić je zadržao prvu poziciju s 19 golova, kao i Ivetić drugu sa 16. Mašić iz Crikvenice te Macan iz Rudara imaju svaki po 13 golova i nalaze se na trećem mjestu odmah ispred Stepčića s 12 goditaka. Dolazimo do zadnjeg 26. kola u kojem ćemo saznati koja ekipa je osvojila titulu prvaka. U Kostreni se susreću Pomorac i Krk. Gosti i dalje imaju priliku doći do četvrtog mjesta na tablici u slučaju da Pazinka na teškom gostovanju kod Uljanika ne izvuče barem jedan bod. Grobničan na domaćem terenu igra protiv Rudara, a Jadran odlazi u Senj na utakmicu biti ili ne biti. Novigrad će ugostiti Vinodol, baš kao što će i trenutni lider Crikvenica dočekati Buje. Konačno u Cresu se susreću istoimeni klub i NK Naprijed. Utakmicu Rudara i Nehaja imali ste priliku pratiti izravno na našem YouTube kanalu, a ona je u konačnici završila s ukupno 5 golova. Bio je to odličan dan za nogomet u kojem se bolje snašao domaćin. Već na samom početku šansa na Činovića, no dojam je da je ipak nedostajalo malo koncentracije. Njegov kolega iz obrane, kapetan Kurtić, je u 13. minuti zatresao vratnicu. Ivan Giljanović je u 2 navrata pokazao da se radi o odličnom igraču. Prvo je u 15. minuti zabio za 1-0, da bi potom 8 minuta kasnije ponovno zatresao protivničku mrežu za povećanje vodstva. Neha je svoje prilike imao na kapaljku, a jednu takvu pripisujemo u 30. minuti Tomljanoviću koji zabija za 2-1. Drugo poluvrijeme otvaramo šansom drugog najboljeg strijelca zeleno-crnih Valentinom Stepčićem koji je u ovakvoj šansi pogodio stativu. Nadu za povratak u utakmicu gostima daje Kurtić kada radi prekršaj na Pejanoviću za izravan udarac s bijele točke. No, Blažina Paolo ponovno pokazuje svu raskoš svog talenta i ne dopušta nikakvo iznenađenje. Najbolji strijelac domaćina Ivan Macan zabio je u 2 navrata. Prvo je u 64. minuti odličnim preciznim udarcem matirao golman na gostiju, a da bi potom točku na i stavio pred kraj utakmice golom koji s pravom ulazi u priliku za nagradu gol tjedna. Rudari su ovime zadržali prednost pred Uljanikom, a hoće li im to uspjeti i u idućem kolu saznaćemo nakon dvoboja s Grobničanom.
S druge strane, Neha je upisao drugi poraz u tri utakmice, pa će Gora Kokus pokušati isprati protiv favoriziranog Jadrana. Pazinka je nakon pobjede u prošlom kolu raspoložena dočekala ekipu Cresa i na svom terenu krenula po nova tri boda kako bi zadržala četvrtu poziciju na tablici. Osma minuta, Iveta centrira, Noel Pavat puca pored gola. U idućoj akciji Žgomba daje povratnu loptu Ivecu koji puca u vanjski dio mreže. Vodstvo Cresa dolazi u 15. minuti nakon malonogometne akcije koju je okrunio Jusufi. Dvije minute kasnije, šansa za Cres. Udarac Mardešića, lopta pogađa Pavata i mijenja smjer, ali Mendiković brani. Situacija se mijenja iz minute u minutu. Šansa Pazinke u 19. minuti nakon što Iveta centrira, a Maružin glavom preko gola. Mogla je i Pazinka do gola preko Pinčana koji iz daljine pokušava iznenaditi golmana Cresa. 30. minuta, šansa Pazinke. Kovačević centrira iz kornera, lopta dolazi do Noela Pavata koji sa 16 metara puca snažno, ali preko gola. Na odmor se moglo i rezultatski drugačije da je Kovačević zabio ovu priliku iz slobodnjaka. U 47. minuti Ivetac proigrava Rabara koji izlazi sam pred golmana i pogađa za 1-1. Dvije minute kasnije, nakon greške u domaćoj obrani, gostujući napadač izlazi sam pred Mendikovića, ali Matika u zadnjem trenutku blokira udarac. U 60. minuti 2-1 za Pazinku. Kovačević centrira iz kornera, Matika najviše skače i zabija. 4 minute kasnije, nova šansa Pazinke. Kovačević prodire po boku, vraća loptu u sredinu, ali pokušaj Maružina brani golman Cresa. 69. minuta, šansa Pazinke. Ponovno Kovačević, nakon solo prodora, izlazi sam pred golmana, ali niti ovog puta nema iznenađenja za golmana gostiju. Posljednju priliku na utakmici upisujemo u 90. minuti, kada je Cres mogao do vrijednog boda, ali udarac gostujućeg napadača sa 5 metara spašava Mendiković. Pretposljednje kolo četvrte lige skupine Rijeka dao nam je novog prvaka. Radi se o ekipi Medulina koja je u Rijeci proslavila naslov pobjedom od 2-0 protiv Lokomotive. Nadomak Rijeke u Kraljevici istoimeni klub izgubio od Gospića 2-3. Još jedan istarski klub odlične partije nastavio u Viškovu gdje je pobjedio Fenjeraša rezultatom 1-3. Omišalj i Novalja zabili su ukupno 8 golova, a u takvoj situaciji boljim se pokazao domaćin i uzeo sva 3 boda. Borac i Otočac odigrali su konačnih 1-0 za Borac, a Mladost je u Rovinju izgubila rezultatom 3-0. Pobjedom u ovom kolu ekipa Alena Jurića osigurala je naslov prvaka. Na drugom mjestu završila je Kraljevica, a konačni rasplet za treće mjesto saznaćemo u idućoj emisiji Kornera. Za tu poziciju u konkurenciji su Otočac s 38 te Gospić s 36 bodova. Rovinj i dalje drži peto mjesto s 32 boda, baš koliko ima i Veli Vrh na jednoj poziciji ispod. Borba između NK Borac, Mladosti iz Fažane, Lokomotive i Novalje vodi se s razlikom od samo 4 boda. Konačno, na zadnjem mjestu i dalje nema nikakvih promjena. Ove ćemo sezone, po svemu sudeći, najboljeg strelca imati u Kraljevici u osobi Pičuljana koji ima 19 golova na kontu. Odmah ispod nalazi se Šerbini s 13 te Ostović s 11 golova. U idućem 26. kolu četvrte lige skupine Rijeka Gospić će dočekati Rovinj dok će Mladost iz Fažane ugostiti Borac. U Klani se susreću Klana i Omišalj, a u Novalji Novalja i Halubjan. Veli Vrh na Tivoliju posljednju utakmicu sezone igra protiv Lokomotive, a novi prvak naslov će proslaviti pred svojom publikom u srazu protiv Kraljevice. 24. kolo prve županijske nogometne lige otvoreno je dvama susretima i to u Žminju gdje je istoimeni klub dočekao Vrsar i slavio s 3-1, te u Savičenti gdje je domaćin petardom ispratio ekipu Istre iz Pule.
Kuntić je nastavio nizati odlične rezultate, pa je mladost iz rovinjskog sela otputovala kući s pokerom golova u svojoj mreži. Jedinstvo Mladinac nije ozbiljnije ugrozilo ambicije Ližnjana za nova 3 boda, završilo je 1:5. Rabac i Iskra podijelili su bodove, rezultat 2:2. U derbiju kola Funtana i Banjoli odigrali su 1:1, dok je Potpičan slavio s 3:0 u susretu protiv Istre i Stara. Banjole na vrhu ima 59 bodova, a prate ekipe Ližnjana i Funtane. Iduća dva kola pokazat će koja ekipa imala više snage i koncentracije u završnici prvenstva za osvajanje naslova prvaka. Na 4. mjestu probila se momčad Smoljanci Sloboda, dok je Žminj na 5. mjestu s 4 boda manje. U donjem dijelu tablice se nalaze Potpičan i Muntić s 18 bodova, dok začelje drži ekipa Istra i Stara. Na listi strijelaca se od prethodne emisije stanje nije mijenjalo. Prvo mjesto i dalje pripada Damjaniću iz Žminja, a potom ga slijede Jelenić iz Ližnjana te Simeunović iz Banjola sa 17 golova. Mišan i Žulić nalaze se na 3. mjestu s 1 golom manje. U idućem kolu, koje je na rasporedu 28. svibnja, čeka nas nekoliko odlučujućih dvoboja. Potpičan će ugostiti Muntić u izravnom dvoboju za 12. mjesto, dok će Smoljanci Sloboda otići u goste Istri i Stara. Ona druga Istra iz Pule dočekuje treću momčad prvenstva Funtanu, a kod lidera u goste dolazi Žminj. Vrsar i Rabac sučelit će svoje snage u Vrsaru, a Iskra i Jedinstvo Mladinac u Vinežu. Konačno, Mladost odlazi u goste kod druge ekipe prvenstva NK Ližnjan. 24. kolo prve županijske nogometne lige otvaramo s udarom lidera iz Banjola te Funtane. Obje momčadi tražile su 3 boda, a u konačnici ova utakmica završila po bodom za svaku ekipu. U prvoj šansi na utakmici našao se Imširević već u 4. minuti, no lopta je prešla preko noge. 10 minuta kasnije, nova prilika za goste, ovog puta šansu za vodstvo imao je Lukezi, ali nedostajalo je malo preciznosti. Igrala se 39. minuta kada Medvid Antonio odličnim klizećim startom gura svog suigrača Imširevića u priliku, no ovaj se nije najbolje snašao pa lopta ponovno prolazi pored vratnice. 3 minute kasnije penal za Funtanu. Glavni sudac vidio je igranje rukom Bobića, a to je bila prilika za Banića da dovede svoju ekipu u vodstvo. Ovog puta napadač domaćina nije pogodio gol, što je bila i zadnja prilika u prvom poluvremenu. U drugi dio bolje ulazi Funtana, pa u 68. minuti vidimo priliku pred samim golom Banjola. Gledatelji su skočili na noge, ali glavni sudac Radovan pokazuje da se igra nastavlja. Je li bio prekršaj ili igranje rukom, procijenite sami. U takvoj spornoj situaciji najbolje se snašao Imširević u 76. minuti, koji konačno zabija gol nakon odlične prizemne lopte u sredinu. Drugi penal za Funtanu vidjeli smo u 84. minuti kada rukom igra Hrelja. Ovog puta domaćin je promijenio izvođača, što se pokazalo dobitnom kombinacijom. Konačnih Funtana 1, Banjola 1 postavlja Buršić. U idućem kolu Crvena kolonija seli u Štinjan na dvoboj s Istrom, dok će Banjole nove bodove tražiti u susretu protiv Žminja. U derbiju donjeg dijela tablice Potpičan je ugostio Fenjeraša Istru i Stara u dvoboju na sve ili ništa. Bila je to utakmica koja će se vrlo vjerojatno pokazati ključnom u konačnom raspletu na tablici, a u takvoj situaciji bolje se snašla ekipa iz Potpična. Već u 15. minuti prvi zgoditak na utakmici. Što znači daleka lopta nakon ubacivanja iz auta, pokazuje Cijelić kada se odličnom reakcijom oslobađa čuvara i zabija za 1:0. Mogli su domaćini odmah i povećati vodstvo na sličan način, ali nedostajalo je koncentracije u udarcu s ruba kaznenog prostora. Strijelac prvog pogotka mogao je dovesti svoju ekipu u veću rezultatsku prednost u 32. minuti nakon sjajne dubinske lopte, no spreman je na takav izazov bio Arambašić. U 61. minuti nova šansa za zeleno-bijele. Cijelić ubacuje, pa Buru pokušava iz blizine, no ništa od novog gola. Nagrada za trud u konačnici se isplatila u 2 navrata. Prvo u 73. minuti, kada Pamić zabija nakon što je ušao iz klupe 3 minute prije,
a potom i Gržanić u 77. za konačnih Potpićan 3, Istra Tar 0. Ovom pobjedom domaćin je zadržao treću poziciju od kraja tablice, a u idućem kolu dočekuje Muntić u direktnom dvoboju za prestiž, dok će Istra i Stara svoju priliku za nove bodove tražiti protiv Jedinstva Omladinac. U dvoboju Rapca i Iskre vidjeli smo 4 gola. Bila je ovo prilika za obje ekipe da uživaju nogometu, budući da nikakav ishod u ovoj utakmici za njih nije imao utjecaj na konačni plasman. Mreže su mirovale sve do 28. minute, kada Kujraković igra rukom, a takvu priliku ne propušta realizirati Munjas. Iskra je izjednačila već 5 minuta kasnije preko Maksimčuka. Ništa na vratima domaćina nije mogao Šumberac. U 49. minuti zanimljiva situacija. Suđeno je sporno zaleđe Iskre, a u takvoj prilici Miletić je mogao do zgoditka. Istu situaciju vidimo i 2 minute kasnije, kada je poništen gol ponovno zbog zaleđa, a je li doista je bilo, prosudite sami. Iskra preko Krasničija dolazi do vodstva u 60. minuti, kada lopta sretno i spretno pronalazi put do mreže Rapca. I onda konačni rezultat 2-2, djeluje Munjasa u 77. minuti, nemoćan je bio Ilić na vratima Iskre. Rabac je ovime ostao na 10. poziciji s 22 boda, dok je Iskra na 6. mjestu s 36. U idućem kolu domaćin će otići u Vrsar, dok će Iskra dočekati Jedinstvo Omladinac. Najugodnije iznenađenje prvenstva Enka Muntić ugostio je Mladost iz Rovinjskog Sela i pokazao kako će iduće sezone, ako svi igrači ostanu na okupu, biti prava prijetnja za svaku momčad u prvenstvu. Prvu šansu pripisujemo Ljubasu u 6. minuti, ali je Kazalac odličnom reakcijom sačuvao svoj gol. U 23. minuti, prvi gol na utakmici, djeluje sjajne akcije domaćina koju je krunio Radolović na asistenciju Ladislovića. No, gosti se ne predaju. 2 minute kasnije, Šturman ima priliku izjednačiti rezultat, ali ovog puta spreman je na drugoj strani Crljenica. Da je Crljenica jedan od boljih vratara u prvenstvu, s pravom se pokazuje u idućoj prilici. Niti 3 udarca gostiju nisu uspjela pronaći put do mreže, a zadnje 2 obrane zaista su impresivne. Krajem prvog poluvremena kontra Muntića urodila je plodom preko Ladislovića, koji povećava na 2-0, s kojim rezultatom se odlazi na odmor. Tek što je počelo drugo poluvrijeme, novo povećanje vodstva za Muntić. Ovog puta neumoljiv je bio Jusić u 49. minuti na asistenciju Ljubasa. Mladostaši su prijetili iz prekida, pa smo tako priliku upisali u 57. minuti. Konačnih Muntić 4, Mladost 0 postavlja svojim drugim golom Ljubas u 59. minuti. Mogli su domaćini i povećati vodstvo pred kraj utakmice, ali nedostajalo je ipak malo preciznosti. Muntić je ovom pobjedom pobjegao zna tablice i sada ima 18 bodova, dok je Mladost ostala na 8. mjestu s 30 bodova. U idućem kolu zeleno-žuti odlaze na teško gostovanje u Potpićan, a plavo-bijeli imaju još jedan zahtjevan ispit, ovog puta protiv druge ekipe prvenstva u Ližnjanu. Uvijek zanimljiva druga županijska nogometna liga i ovog je vikenda pokazala svoju čar. Atraktivnu i efikasnu igru pokazala ekipa Brtonigle Nova Vas, pobjedivši Petroviju s 1:3. S druge strane, Dajala je petardom ispratila Vodnjan, dok je Štinjan s visokih 4:1 pobjedio Valbandon. Ekipa Arne Peruški je s pokerom u mreži ispratila Plomin, a 4 gola završilo je u Svetom Petru u šumi, gdje su snage sučelile ekipe Purisa i Buzeta za konačnih 2-2. Istim rezultatom završio je i dvoboj Kaštelir Labinci i Umag, a najviše golova palo je na utakmici Kanfanara i Višnjana, u kojoj su gosti zabili 5 golova i tako uzeli sva 3 boda. Arne Peruški i dalje je na vrhu s 3 boda prednosti ispred Dajle i Umaga, koji dijele 49 bodova. 5 bodova manje ima ekipa Kaštelir Labinci na 4. mjestu. Sredinu tablice čine momčadi Višnjana, Buzeta, Vodnjana, Brtonigla Nova Vas, Štinjana i Purisa.
Posljednja ekipa je i dalje Valbandon sa 15 bodova koji je ovime postao putnik u niži rang natjecanja. Brombara predvodi vrh liste strijelaca, a slijedi ga Banko i Šistov. Dva gola manje od vodećeg iz Umaga imaju Jašarević i Matošević, pa će biti zanimljivo vidjeti tko će se okititi trofejem najboljeg strijelca prvenstva. 25. kolo druge županijske nogometne lige otvorit će utakmica 27. svibnja između Umaga i Purisa. U Kanfanaru gostuje Petrovija, dok će Kaštelir Labinci odlične partije pokušati nastaviti i u Višnjanu. Lider prvenstva gostuje u Buzetu, dok će Štinjan nove bodove tražiti preko Plomina. Druga momčad, NK Dajla, odlazi na gostovanje u Valbandon kod istoimenog Fenjeraša, a zadnji dvoboj je onaj između Vodnjana i Brtuniga Nova Vas. Zadnje, 18. kolo treće županijske nogometne lige skupine Sjever odigrano je 22. svibnja. Moela je iznenađujuće pobijedila Vižinadu s 5-2, a tri gola je palo na utakmici Marušić i Grožnjan Opretalj u kojoj je domaćin uzeo 3 boda. Utakmica sa Vudri i Momjana registrirana je u korist Momjana s 3-0, a istim rezultatom samo u gostima Dinamo je pobijedio Livade i tako osvojio naslov prvaka. Konačno, 5 golova palo je na utakmici Galeba i Babići, rezultat 3-2 za domaćina. NK Dinamo je prvenstvo završio na prvom mjestu s 48 bodova, dok je Vižinada na drugom s 43. Na trećem mjestu nalazi se Momjan, dok je na četvrtom ekipa NK Babići s 24 boda. Marušići imaju 22 boda na petom mjestu, a jedno mjesto manje sa istim brojem bodova pripalo je Grožnjan Opretalj. Zadnje dvije momčadi su Savudrija i Moela, svaka sa po 9 bodova. Lista strijelaca dala je odgovor na pitanje tko je najviše zgoditaka postigao ove sezone, a to je u konačnici pripalo Ritoši iz Vižinade. Na drugom je mjestu Vidaković iz Dinama, dok treće s 12 golova dijele Pasar i Reljić. Zadnje, 22. kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug ponudilo je dvoboj Peroja i Cementa, domaćini su minimalnom pobjedom zadržali 3 boda. Barban je s visokih 6:1 sa svog terena ispratio Fenjeraša Šišan, a čak 11 golova palo je na utakmici Valdebeka i Manje dvorci u Puli. Slavili su dečki s Valdebeka rezultatom 6-5. Konačno, Raša i Polet podijelili su bodove, završilo je 1-1. Konačna tablica prvenstva izgleda ovako. Naslov prvaka još je ranije osigurala Marčana s 45 bodova, a na drugom mjestu se nalazi Peroj s 36. Treće mjesto pripalo je Galižani, koje s 3 boda više pobjegla ekipi iz Raše. Valdebek peti s 26 bodova, a Cement šesti s 1 bodom manje. Polet i Manje dvorci imaju jednaki broj bodova, a nalaze se na 7. odnosno 8. mjestu. Barban je s 10 bodova na 9. mjestu, a zadnja pozicija pripala ekipi Šišana, koja je u cijeloj sezoni skupila samo 2 boda. Perojski Vučetić nadmašio je ovu ligu i pravo je čudo zašto ne igra u višem rangu. Najbolji strijelac tako je skupio 19 golova, a 2 manje u konačnom poretku ima Mulabić iz Raše sa 17 goditaka. Nogometni savez Županije Istarske pokrenuo je izbor najboljih igrača po ligama. U svakom klubu mogu glasovati trener i kapetan seniorske momčadi po principu 5 bodova najboljem, 3 drugom najboljem te 1 bod trećem najboljem igraču. Glasovanje je otvoreno do petka, 27. svibnja u 12 sati, a nagrađeni će svoje nagrade primiti na poluvremenu finalne utakmice Kupa Istre, koju ćete moći pratiti u izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu 31. svibnja. Cjelokupni popis možete pogledati na službenim stranicama saveza. We'll be right back.
teško je zaobići prvu županijsku ligu bez da spomenete klub koji živi svoje najljepše dane. Posjetili smo nogometni klub Fontana, osnovan 1948. godine. Nakon početnih teških dana, najljepše godine stigle su nakon 2010. kada klub niže fantastične rezultate. Trenutno je u funkciji 6 kategorija i to U9, U11, pioniri, juniori, seniori i veterani. Klub se sada natječe u prvoj županijskoj nogometnoj ligi, a od 2014. do 2019. nalazio se u četvrtoj HNL. Kroz zadnjih 15 godina puno je mladih igrača stasalo u Fontani. Tako je Donato Bernobić, reprezentativac i član Istre 1961, Noel Žiković, također član pulskog prvoligaša, Marko Putnik, član NK Rijeka. Sve navedeno dokaz je kvalitete rada ovdašnjih trenera te vizije uprave, a što o svemu tome misli predsjednik kluba, saznajmo u nastavku. S nama je predsjednik NK Fontane, Kristijan Gačina. Evo, Kristijane, dobrodošli u ovaj razgovor. Recite nam kako se vi osjećate kao predsjednik ovog kluba i kako vi vidite cijelu situaciju u ovom klubu? Pa, prije svega, hvala vam ovoga što ste ovoga odabrali i nas za ovu reportažu, a vezano za ovo kako se osjećam, izvrsno. Jednostavno, čast mi je biti ovoga predsjednik ovog kluba u kojem sam proveo 30 godina igrajući za razne kategorije i iznad svega ovoga, kad vidim ovoga sve ekipe koje imamo, to je 6 ekipa ovoga i njihove ambicije ovoga, drago mi je biti tu s njima ovoga i pomoći im u ostvarenju njihovih ciljeva. Znači, vaša organizacija kluba, vaša struktura uprave posložena baš onako kako želite i to ide u onom pravom smjeru od kad ste tu na ovoj poziciji? Pa upravo tako, evo, recimo da su nam i prethodnici ovoga klub pustili ovoga u veoma dobroj situaciji i mi samo smo nastavili tamo gdje su nam oni taj klub pustili ovoga. Nekolicina članova uprave je bila prisutna i u prethodnom sazivu i recimo da je to samo nekakav normalan slijed kojeg smo mi samo naslijedili ovoga i nastojat ćemo ga ovoga i poboljšati ukoliko bi bilo moguće. Zadovoljni ste sa školom nogometa, sa suradnjom sa Jadranom, sa seniorima, sa brojem igrača koji zastupaju ovaj klub? Apsolutno. Znači, svoje vremeno ovoga od 2008. pa negdje do 2014. ovoga taj broj bio puno veći. Međutim, kasnije bilo je masu rošada i ovoga jednostavno i izgradnja slačionica i druge stvari koje su nas objektivno u svemu tome zaustavile. I sada ovo, kako sada trenutno surađujemo s Jadranom, mislim da je to i za nas i za njih ovoga izvrsno. Kad gledamo infrastrukturu i sve, cijeli ovaj nekakav projekt, ambicije su sigurno samo na veće svake godine. Apsolutno. Evo ga, na početku ove godine, znači u 9. mjesecu kada smo preuzeli klub od prethodnog saziva, prije svega razgovarali smo, znači, i sa svim trenerima u klubu, prvenstveno sa trenerom seniora. Razgovor se vodio i s dečkima, znači oni su u neku ruku koji nas tjeraju da radimo u njihovoj pozadini i da im pružimo maksimalno kako bi, ako ne ove godine, ako ništa drugo sljedeće godine napredovali za ligu. Infrastruktura, ovaj teren, imate više kategorija i veteranskih i mlađih kategorija i seniora, on je u fantastičnom stanju, da li samo njega koriste ili koristite još neke terene ili su u budućnosti još neki dodatni tereni uz ovaj glavni koji je stvarno u fenomenalnom stanju? Ovo je jedini teren koji koristimo, povremeno imamo suradnju sa lokalnom turističkom kućom ovoga koja nam ustupa u zimskim mjesecima svoje terene kako bi našeg mogli održati u čim boljem stanju. Sljedeća dva mandata ideja je napraviti jedno manje igralište koje bi se koristilo isključivo kao trening igralište, no međutim moram napomenuti da ambicije su i prije postojale, a sad smo konačno stigli nekako zatvoriti financijsku strukturu i mislim da već na početku sljedeće natjecateljske sezone da bi nam trebali stići toliko dugo očekivani reflektori. Evo ga. Time bi zaokružili priču da bi sve to skupa mogli dignuti na jedan viši nivo i prije svega omogućiti dečkima koji su u radnom odnosu da mogu trenirati u večernjim satima, što je u današnje vrijeme
maltene ovoga neophodno, jer jednostavno u protivnom ovoga seniorska ekipa teško da se može skupiti u većem broju ovoga ukoliko su treninzi popodnevnim satima. Ali to će dobro doći prije svega i djeci, a i juniorskoj ekipi. Trenutno u klubu djeluje 6 selekcija. To je ekipa u 9, u 11, pioniri, juniori, seniori i veterani. Sve skupa brojimo cirka nekakvih 180 članova. Za sve to držati na okupu potrebna je ova infrastruktura koju ste i sami napomenuli. Znači 2019. godine smo uz pomoć općine i HNS-a te ovoga lokalne turističke zajednice stigli konačno naše slačionice koje su bile ovoga u principu stara jednokatnica iz 1970. godine, stigli smo ovoga oplemeniti, napraviti ovaj zavidan objekat u našoj pozadini koji ovoga sve skupa broj nekakvih 300 kvadrata. Uz 4 slačionice imamo ovoga i prostoriju za družine, imamo ovoga na gornjem katu, imamo i prostorije koje su predviđene za suce, prostorije koje su predviđene za delegate. I to nam je u svakom slučaju bio prvi i neophodan korak da bi mogli napraviti ovaj iskorak u Ligu više. Da, čestitke definitivno i uvjerili smo se sami, prošli smo kroz vaše prostorije i ovo cijela ova infrastruktura, teren, slačionice, prostorije za analizu, za druženja definitivno spadaju u još veći nivo nego na kojem se trenutno nalazite. Možemo reći da slobodno druga, treća Hrvatska liga se ni malo ne bi posramila sa ovakvim uvjetima, tako da vam definitivno želimo sreću da što prije ispunite svoje ciljeve i da već do godine napadnete tu četvrtu Hrvatsku ligu i da samo plovite u pozitivnom smislu i puno uspjeha vam želimo u ostatku ove sezone, a naravno i u budućnosti. Hvala vam najljepša i mi također ovoga, mi se pridružujemo čestitkama vašem YouTube kanalu i emisiju koju ste pokrenuli, koja je jednostavno za sve entuzijaste nogometa na ovom našem poluotoku puno znači. Milo nam je drago i hvala vam. Hvala vama. Sretno. S druge strane, seniori su zadnjih 10 godina bili 3 puta u finalu Kupa Istre, a ove će godine pokušati ostvariti značajni uspjeh u susretu s trećeligašem Porečkim Jadranom. Navedena dva kluba ostvaruju i odličnu suradnju po pitanju nogometne selekcije s obzirom da je upravo Fontana klub u kojem se stvara C ekipa Porečkog Jadrana. Uprava kluba stoga s potpunim pravom uživa povjerenje ovdašnje zajednice, čija je podrška doista od velike važnosti. S nama je Igor Žiković, renomirano ime aj na istarskim i na hrvatskim nogometnim terenima, sada i veliki volonter i član NK Fontane. Igore, drago nam je da imamo priliku popričati s vama. Evo, recite nam vi o Fontani, o nekakvom sadašnjem stanju i nekakvom cijelom vašem putu s ovim klubom u životu. Ba evo, dobar dan, evo vas pozdravljam, sve drago mi je da ste došli. I malo ću vam ispričati o nogometnom klubu Fontane. To je jedan mali klub, za mene veliki klub. Znači, klub je osnovan 1948. Imao je uspona i padova. Krenuli smo uvijek u županijskoj ligi, takozvanoj zoni. Nakon toga, negdje 80-ih, ušli smo u tu prvu županijsku istarsku ligu. 98. 9. ja mislim, smo ispali iz lige. I dugo godine, mislim do 2008. smo se vukli po trećoj i drugoj županijskoj, gdje smo na kraju ušli u prvu županijsku. Nakon toga jedan veliki uspjeh smo imali 2013. na 2014. gdje smo ušli u četvrtu HNL. U to doba smo imali dva finala kupa i dva puta smo ušli među 32 kluba u Hrvatskoj, gdje jednom smo bili domaćini nogometnom klubu Hajduk, gdje na ovom stadionu tu bilo prisutno skoro preko 2000 gledatelja, a drugi put smo odigrali preko nogometnog kluba Zagreb. Nakon toga smo 2018. ispali iz lige, imali smo malu krizu koju smo se tek sada počeli nekako vraćati kroz ovu sezonu sa novom upravom, novim trenerskim dvojcem prve ekipe, suradnju sa Jadranom kroz omladinski pogon. A u međuvremenu smo se bili opredijelili unazad 3 godine sa jednom velikom investicijom, sa dogovoru sa lokalnom upravom. Sagradili smo ove predivne slačionice koje su koštale preko 2 milijuna kuna. I
uz pomoć isto moram naglasiti Hrvatskog nogometnog saveza koja nam je omogućio isto sredstva da opremimo unutrašnjosti šta nam je god trebalo za opremiti da to bude baš perfektno. Uvjeti su sad tu jako dobri, barem koliko mi vidimo, koliko ulažete u omladinski pogon, koliko kroz njega mislite graditi tu seniorsku ekipu? Pa evo, svaki klub, kao sam rekao, ima uspone i padova. Mi smo negdje od 2010. do 2018. imali masovni omladinski pogon. Iz tog omladinskog pogona, hvala Bogu, je izašlo jako puno igrača koji dan danas igraju seniorima Fontane. To je primarni cilj. Imamo puno igrača koji igraju po prvoligaškim stadionima. Jedan Donato Bernobić, koji je član Istre 1961, reprezentativac Hrvatske. Imamo Marko Putnik, koji je u prvoj ekipi HNK Rijeke, Noel Žiković koji isto igrač Istre 1961 koji je na posudbi u Uljaniku, Filip Šverko koji igra u trećeligašu, ozbiljnom trećeligašu u Jadranu, standardan igrač. Evo i tu je Poniko isto i Roko Žiković koji je napravio od Istre, tu je bio do 12. godine, napravio je isto ozbiljan najveći transfer za to godište, što svi znamo, sada ne ponavljam o tome, ali Poniko je tu u nogometnom klubu Fontana. I onda, poslije toga, nekako se sve to počelo omasovljavati. Jadran je počeo ozbiljnije, koji imao odličnu školu i tu smo sklopili jednu suradnju sa Jadranom i ta suradnja sada traje. I mi imamo sve te mlađe uzraste u 9, u 11, pionire, mlađih pionira, sve je dogovoru sa Jadranom i trenerski dio pokušavamo tu dogovarati sve s njima. I to je što se tiče našeg tako djelovanja u svih tih sferama kluba. Moram naglasiti tu lokalnu upravu, znači općinu Fontana što nas sufinancira sa 80% proračuna, turističku zajednicu koja nam pomaže isto, privatne sponzore da bismo došli na 100% proračuna. Tako da stvarno to nekako uspijemo sve popratiti, organizirati. Volonteri u klubu, članovi uprave koji većinom sudjeluju u kategoriji veterana stvarno su na dispoziciji klubu, tako da mislim da smo na jednom pravom putu i nadam se Fontanu za jednu godinu, dvije, da će narasti još kao klub i da će narasti kao institucija i da će ovoga od tih mladih igrača što neće uspjeti u Jadranu i to da će doći tu i da im mi omogućimo maksimalno uvjete za rad. To je neki logičan put. Ja bih se sad malo detaljno, pošto je to onako jako zanimljivo i za javnost i gledatelje koji nas gledaju i puno ljudi tu u Istri simpatizira Hajduk, a za vas je to bila povijesna utakmica, vi ste isto bili tu kao i dan danas na ovim tribinama, pa evo kako je to malo iz vašeg nekako lica izgledalo? Da, to je biti najveći uspjeh kluba. Stvarno to su bili predivni trenuci za klub. Igrali smo pretkolo kupa tu protiv Podravine, jedne jake ekipe s područja gore Podravine gdje su igrali prvoligaši i mi smo uspjeli, trener je bio Ivan Lajtman. Naša odlična ekipa tu je odigrala fenomenalnu utakmicu i pobijedili smo 2-0 i slijed tih okolnosti već smo znali, barem ja sam znao da nemamo bodova i da ćemo biti 31. ili 32. ili da nam dolazi Hajduk ili Dinamo. I dolazi nam je Hajduk, hvala Bogu u Fontani ima jako puno Dalmatinaca i okolici, tu ima puno Hajdukovaca. Došlo je puno Torcide i to je bio stvarno jedan onaj predivan doživljaj za sve tu. Moramo dati naglasak da je bila utakmica aktivna i Al Pari doslovno do kraja. Pa ako se dobro sjećam, 1-0 Gotal 10. minuta i onda crveni karton golman Hajduka, šanse Fontane jedna, druga i u 90. minuti penal 2-0 za Hajduk. Ako se ne varam da je to tako bilo. Bilo je dosta napeto. Ta generacija igrača, kažem, one godine smo bili u usponu. Poslije toga normalno manji klubovi krenu u pad. Sad smo opet, što se tiče, kažem vam, seniorskog pogona, to su sve mladi dečki, imamo problem s tim juniorima, ali nisu oni jedini obilježi kluba. Imamo te seniori, imamo veterani, imamo pionire, imamo u 9, imamo u 11 koje ste vidjeli sada, danas tu suradnju sa Jadranom. Mislim da je to jedini pravi ispravni put. Moram naglasiti da pokušavamo, imamo problemi sa trenerima, ali ove godine, dvije godine već treneri kreću na edukacije i polažu licence i klub evo, je svim trenerima rekao koje žele da će im platiti školovanje. Kogod bude od igrača htio ići na školovanje će klub sufinancirati te trenerske licence koje nisu
jeftine, ali to nam je ulaganje u budućnost. Ne možemo preko noći, ne, kažem vam, uvijek dođe u klubu neka rupa, kod nas je bila ta rupa, imali smo problema i imamo ih, kažem vam, još sa juniorskom tom ekipom, ali mislim da ćemo to uspjeti sanirati. Jako područje tu i financijski i nekako pozitivna atmosfera tu na ovom području Poreštine Funtana i uz vaše znanje, iskustva i ovu ekipu koju ste nabrojali da se nalazi u upravi i oko kluba, tako zdravoj okolini, vjerujemo da ćete se samo dizati u budućnosti i ne vidimo razloga zašto bi to išlo u nekom krivom, drugčijem smjeru, osim pozitivno. Želimo vam sreću u budućnosti, kako vama i privatno sa zdravljem, tako i cijeloj vašoj tu obitelji u Funtani i da sljedeća sezona bude vrhunska i ovu da završite na najbolji mogući način. Evo, hvala vam puno. Drago mi je da ste se uključili kroz ove misije. Mislim da smo i s vama na pravom putu i da radite dobre stvari i da profesionalno odrađujete to i nadam se još boljoj suradnji i sa savezom, da se dogovarate i dalje da to bude još na višem nivou, jer ovo nama treba da ljudi znaju šta se dešava u svakom klubu. I pohvalio bih još jedan put svaka čast za ovo što radite do sada po klubovima, jer je lijepo to vidjeti, jer mi ne jednostavno, ako ne vidimo kroz vas, kako znamo šta se ne možemo znati šta se dešava u drugim klubovima. A ovo je jedan pravi, isto ispravni put i medijski to se mora sve malo pokriti da se zna šta se dešava u drugim klubovima. Hvala vama i sretno još jedan put. Što znači prepoznati važnost sporta za ovu sredinu, dokazuju nove tribine, slačionice, ulaganje u travnjak te budući planovi koji se tiču rasvjete na glavnom terenu. Sve navedeno ukazuje na temeljit i dugoročni plan koji već sada pokazuje rezultate. Trenutno treće mjesto na prvenstvenoj tablici odraz je realnih ambicija i pametnih poteza, a to je rezultiralo ne samo dobrim igrama, nego i odličnim odazivom navijača, kako gledanjem utakmice u živo, tako i putem live streama. Imamo priliku razgovarati sa trenerom Funtane, seniorske ekipe, Vjekoslavom Dorčićem. Evo, treneru, recite nam kako ste vi zadovoljni sa ovom sezonom, kako se vi osjećate na ovim terenima sa vašim dečkima u terenu? Prije svega, dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, sezona je pri kraju, dosta smo uspješno je odradili, s tim da smo ostvarili jedan lijepi rezultat u kup natjecanju, gdje ćemo odigrati to finale, gdje će biti jedna nagrada za dečke, za klub, za sve nas i veselimo se tome. U prvenstvu još imamo 3 kola, tu ćemo dati još sve od sebe da probamo još to odraditi fair i korektno, maksimalno i na kraju rezultat neka. Imate priliku biti drugi u najboljem slučaju, ako se ne varam prvi je jako teško. Na početku sezone ste se vidjeli tu među prva tri ili ste mislili da je možda to previše pošto imate jako mladu momčad? Čak moram spomenuti tu i upravu, od početka priprema niko nam nije stvarao nikakav pritisak oko mjesta, oko plasmana. Znali smo mi da imamo dosta kvalitetnu mladu ekipicu koja, mlade ekipe dosta budu oscilacije prisutne kod njih. Tako da očekivali smo i dosta i tih malo loših utakmica. Na svu sreću, dečki su prvi dio se jako dobro i pripremili, tako da svi su trenirali. Postigli smo jedan lijepi rezultat. Drugi dio smo malo lošije ušli na pripreme. Pokazalo nam se to na početku prvenstva, ali kako je prvenstvo odmicalo, polako je to dolazilo na svoje i sad dečki dišu za ko jedan, lijepo se to posložilo, dobra atmosfera i tako ih je i rezultat nagradio. Sve čestitke tim našim igračima na trudu. Čestitke vama i dečkima, raspolažite sa svima igračima iz domaćega bazena, tu Funtana i okolica, pretpostavljamo? Da, tu su lokalni dečkići, možda ima jedan, dva, što je malo dalje, to je Rovinj i Pula, jedna mi se čini, tako je, ali sa prebivalištem ovdje. Više manje to su domaći dečki, mlađi, koji, a mi to i preferiramo na tim mlađim dečkićima da se razvijaju i daj Bože jednog dana da odigraju malo jače lige. Upravo to sam htio pitati sa juniorima, koliko vi volite forsirati juniore i koliki vam je cilj da čim više mladih igrača koristite u rosteru? Za sad je jedan junior koji je trenutno sa nama. To je mali Doda, Gabriel, dobiva priliku i on polako,
ali taj najveća stepen, najteža stepenica je kada pređeš iz juniora u seniora. I tu oni sad trebaju raditi na njima, je, ali naravno da mi je drago i da mi je čast da su mladi dečki s nama. Broj igrača sa kojima raspolažete, da li ste vi zadovoljni sa rosterom koji imate ili u sljedećoj sezoni već nekako za ambicije koje vam sežu da prijeđete u ligu više, da li ste zadovoljni s ovim ili još malo mrvicu mislite proširiti taj roster? Evo, ja se nadam iskreno da za iduću sezonu da bi mogla još dvojica, trojica mlađih igrača proširiti naš kadar, tako da volim te mlađe igrače, volim zato što vole raditi, vole se dokazivati, a i to je za njih jedna, rekao bi, jedna oskočna daska, ponavljam, za jače klubove. Da, vi ste idealna liga, pogotovo vi koji ste klub sa ambicijama i pokušavate težiti ka vrhu, i sigurno da mladi dečki koji prelaze iz juniora u seniore, da je nekako ovo idealna destinacija gdje se jako dobro radi, i nekako ako se tu dokažu ti dečki imaju prilike u budućnosti si ostvariti neku karijeru, ako ne, jednostavno ne ide, treba tražiti neka nova rješenja, ali definitivno ste vi neka primamljiva destinacija za te mlade dečke koji prelaze iz juniora u seniore. Ma je, da, je, radi se lijepo, radi se tu dobro. Rekao bi, još najzanimljivija stvar, dečki imaju jako dobre uvjete. Dečki imaju jako dobre uvjete, znači od terena, od slučiona, od robe, od opreme, znači na njima je samo da razmišljaju o tom treningu, da se tu stave unutra maksimalno, i naravno svako onaj ko radi kako treba, rad ga nagradi kad tad. Mi vam želimo sreću da ovu sezonu u ligi završite na što boljem mjestu i da ostvarite maksimalan broj bodova, da ako Bog da ostvarite i da podignete Pehar u finalu Kupa Istre, to bi bio povijesan uspjeh za vas, a onda u sljedećoj sezoni naravno iz početka sve krećete sa pripremama, i naravno i tu vam želimo da nastavite ostvarivati svoje ambicije. Hvala lijepo. I dok u Hrvatskoj klupski sport, čast izuzecima, uglavnom propada i nalazi se na marginama, u Funtani se stvara malo sportsko čudo. U mjestu s tek nekoliko tisuća stanovnika raste klub koji je u rekordno kratkom roku napravio ogromne stvari i, što je najvažnije, tu ne namjerava stati, nego su mu ambicije puno veće. Odličan rezultat omladinske škole više nije samo slučajnost, već simbol za vrijedan rad i pozitivan rezultat zdravih ambicija. I zato ćemo, vjerujemo, u budućnosti zasigurno biti svjedoci nekih novih, svjetlih i veselih trenutaka nogometa u Funtani, koji će i dalje mamiti osmijehe i zadovoljstvo svim ljubiteljima istarskog nogometa. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja još jednog kornera, upoznali smo novi klub, te s nestrpljenjem čekamo završnicu liga i finale kupa. Nemojte zaboraviti glasati za gol kola, te lajkati i šerati našu stranicu. Lijep pozdrav!